Povijesno jedna od najmasovnijih sportskih priredbi na našem području, Reli Kumrovec održan je ovoga petka i subote. Već godinama publika prepoznaje Reli Kumrovec kao događaj koji donosi atraktivne vožnje uskim stazama te s dosta skokova. Ove godine osim atraktivne staze, Kumrovec je ponovno imao i impresivan vozni park. Ovaj deveti INA Reli Kumrovec održan je u organizaciji autokluba Delta Sport iz Zagreba i njime otvorena nova sezona u Hrvatskoj. Jako lijep event, već deveta, koliko znam, sezona u Kumrovcu, prvi reli sezone, prvo natjecanje prvenstva hrvatske sezone. Tu je 68 posada, od toga mislim da je iz 8 zemalja. Nažalost, ova situacija sa koronavirusom je uzrokovala da nema talijanskih posada koje bi, vjerujem, bile tu, jer ovo je reli centralne europske zone, to je utrka koja se boduje za prvenstvo 16 država, tako da je jedan veliki event. Drago mi je da ima jako puno juniora, jer vidimo da se sve više mladih uključuje u sport i to mi je drago. A mogu reći organizatorima i partnerima utrke da rade dobro, jer ipak ovakav broj posada, ovakav broj gledatelja koji vidimo, jučer je bilo na prologu Terme Tuhelj, bilo ja mislim preko 5000 gledatelja. Od 68 posada koje su došle u Kumrovec, čak 52 bile su hrvatske. Kao i prošle godine, i ove je promijenjena ruta, tako da je trasa bila zanimljiva svim posadama. Ukupna dužina itinerera bila je 160 km. Puno je uska, puno blata, još se to nije pročistilo od jeseni, puno lišća. Naravno, oni koji se voze, pogotovo ovdje specifično što ćemo voziti tri puta, tri kruga, onda će bit će puno zanimljivije kako to sve izvest, kako to sve zaključit, kojom taktikom i brzinom ići drugi lauf, treći lauf, jer će naravno 70 automobila je, svaki sljedeći lauf će biti puno više blata i pijeska. I normalno, kad dođete u neki zavoj što mi zovemo jedinicu sa 120, 130, možda neki automobili i 150, ne znate što vas čeka. A tu smo da štoperica otkuca što manje vremena. Slavljen posade Wagner i Winter u Škodi Fabii R5 Evo spušten je zastor na deveto izdanje i na Reli Kumrovec, čime je ujedno nastavljena austrijska dominacija u Hrvatskom Zagorju.